Neki od ovih ljudi među prvima su stali u obranu Hrvatske priključivši se odredima tada ustrojene narodne zaštite. Bili su to mahom obični građani, radnici, umirovljenici, studenti, ali i liječnici i učitelji. Na prostoru bivše općine Osijek kroz sastave narodne zaštite prošlo je gotovo 9000 ljudi. Od toga je 3750 ljudi prevedeno u postrojbe Hrvatske vojske, dok su drugi djelovali, nisu svi ostali, da se razumijemo, oko 1200 ljudi je samo inicijativno napustilo. U tijeku Domovinskog rata kroz postrojbe narodne zaštite poginulo je 17 pripadnika, a teško ranjeno ili stradalo je 59 pripadnika. Od 2011. godine 15. ožujka obilježava se kao spomen dan narodne zaštite, a u spomen na sve poginule u Domovinskom ratu položeni su vijenci i upaljene svijeće podno spomenika braniteljima na Osječkom trgu slobode. Poručeno je kako je doprinos pripadnika narodne zaštite u obrani Hrvatske bio nemjerljiv. Nemojte nikada zaboraviti činjenicu da država Hrvatska nije bila međunarodno priznata i da je iskazivanje pristupanja dragovoljaškim odredima narodne zaštite, jer teritorijalna obrana je bila razoružana, mi smo na taj način, to jest građani su na taj način pokazali svoju privrženost Republici Hrvatskoj i posebno doktoru Franji Tuđmanu. I upravo to je snaga hrvatskog naroda. Sam cilj narodne zaštite i zadaća narodne zaštite u Republici Hrvatskoj bila je praćenje i motrenje neprijatelja koji je tada već počeo ugrožavati Republiku Hrvatsku s ciljem njihovog ometanja i na prometnim pravcima i na željezničkim pravcima, riječnim, morskim pravcima. Jedna od zadaća isto tako je bila i zauzimanje i skladišta s vojnom opremom i vojarni na području Republike Hrvatske. Danas smo ovdje evo kako bi odali počast, položili vijence svim poginulim pripadnicima i svim umrlim pripadnicima narodne zaštite. Narodna zaštita bila je preteča Hrvatske vojske, a djelovala je do 24. travnja 1992. godine.